Većina nas ima naviku poslije ručka prođirati malo i popiti kavu na suncu u nekom od omiljenih nam kafića. Ono što nas uskoro očekuje je i nova ponuda uz sunce i kavu, a to je kulturno uzdizanje. Novi koncept koji to sve objedinjuje smislili su mladi Zadrani Bartol i Ivan, a o čemu je riječ saznali smo iz prve ruke. Ovdje smo povodom skorašnjeg otvorenja, ovo je glazbeno-kulturni klub. Može nam malo pojasniti? Znači, radi se o novom mjestu u gradu u kojem će, kao što kaže glazbeno-kulturni klub, glazba će biti zastupljena najviše u svim pogledima. Ali osim glazbe, tu će se odvijati recimo i stand-up šovi, džemovi u glazbenom smislu, održavat će se izložbe umjetničkih slika, izložbe fotografskih slika, održavat će se street art dani, znači gdje će rajteri i ulični umjetnici imati prostor svoj za izražavanje. Održavat će se DJ radionice za mlade neafirmirane umjetnike, produkcijske radionice za ljude koji bi htjeli nešto naučiti o tome, forumi na razne teme, projekcije dokumentarnih filmova vezani uz glazbu i njen razvoj i tako to. I naravno mjesto za druženje i zabavu. Odlično, reci mi ovako, s obzirom da ja znam da ti već ovako duže vremena se baviš glazbom, kako je došlo do same ideje ovakvog kluba? Pa, ideja je od uvijek postojala. I kod mene i kod mog kolege Bartola koji je sa mnom tu, ideja je od uvijek postojala. Znači od odlazaka na te partije, od malena, od kad sam preslušavao ploče i sve. Ideja je postojala, odete na neki parti pa vam je dobro, na nekom partiju vam je loše, pa govorite vamo na ovom mjestu mi se ovo ne sviđa, na ovom mjestu mi se ovo sviđa i uvijek u glavi imate neku viziju kako bi vi htjeli baš da izgleda recimo ta večer i taj izlazak i to sve i sad je došlo do toga da smo htjeli nekako sve to što smo skupljali kroz godine i učili probati staviti sve u jedno. Jedno mjesto. Znači možemo očekivati jedan urbani klub. Naravno. Sa urbanom populacijom. Naravno. Svi su ostali isto dobrodošli. Isto kao i što su svi kreativci dobrodošli izraziti svoje prijedloge, svoje ideje i ulaze u koncept, naravno, ako je to sve. Dobro, vidim kao to je jedan dobar odgovor s obzirom na ovu najezdu, ajmo reći turbo folka i ovo što se zbiva u našem gradu. Ne postoji jedan prostor koji bi obuhvatio sve te neke grane kroz neke urbane filtre i ovoga doveo na tu neku razinu. Da li misliš da će se to stvarno dogoditi ovdje? Mislim, vjerujem da je te vizija takva da će se to dogoditi ovdje, a s obzirom na realnost, da li će biti teško? Ne vjerujem da će biti teško jer razmišljali smo i kroz ovo sve dok smo izgrađivali ovo i radili, kombinirali, razmišljali smo o tim programima, razmišljali smo o ljudima koje bi mi htjeli dovesti tu, ljudima kojima treba pružiti priliku, znači neafirmiranima. Razmišljali smo o ideji, razmišljali smo o svemu. Na dosta mjesta kako smo i mi kroz tih godina i godina svirke prolazili je da ti, ne znam, vlasnik ti dođe u sred večeri i kaže pusti mi to ili to. E, ovo neće biti mjesto tog tipa, nego doslovno ovdje će svako sa svojom idejom, naravno ako ulazi u koncept, imati otvorene ruke ili ti ga gramofone, da izrazi svoju ideju i da predoči ljudima sebe i svoju vrstu glazbe. Kakav će biti dnevni džiro? Pa osim tog večernjeg džira, nismo se htjeli bazirati na recimo baš noćni džir, pošto ima klubova i mjesta za izlazak i svašta tog tipa, nego smo htjeli da tu bude cjelodnevna kultura druženja, slušanja glazbe, znači bit će od jutarnjih sati do navečer DJ programi i slušaonice albuma, slušaonice novih glazbenih uradaka. Uglavnom nešto što, eto, meni iskreno je drago i dobro da možeš popodne doći negdje recimo poslije ručka i poslušati neki set ili poslušati neki bend ili tako nešto. Ne samo na večer, što znači kao u 10 izaći vani pa biti do 6 ujutru. Dobro Ivane, eto, zahvaljujem ti, a mi se sigurno vidimo na nekom od skorašnjih eventa ovdje. Hvala što ste došli, pozdrav svima još jednom. Nadamo se da će i ostali vlasnici kafića slijediti ovaj primjer inovativne ponude, jer ponekad je potrebno osluhnuti što gosti zapravo žele. A mi ovim mladim poduzetnicima želimo puno sreće u daljem radu.
upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku, za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svojeg liječnika ili ljekarnika. Pronađite nas na našoj Facebook stranici facebook.com/zoomvox.tv.